Vitajić vidi Radnića, Radnić dupli pas sa Žužulom, može ubaciti Radnić, četvorica crvenih u kaznenom prostoru, fin ubačaj prema drugoj vratnici i ovo je moglo biti vrlo opasno. 3. minuta, čini mi se Barać glavom. Šimić, Barać prema Vitajiću, Serdar Rušić može šutirati, šut Serdar Rušića lijevom nogom prema daljoj desnoj vrat. U živom zidu Žužul i sjajno je Žužul gađa. Radnić za Suraća, Serdar Rušić, nema prekršaja, Serdar Rušić, Surać ulazi u kazneni prostor, šansa za Split, Serdar Rušić, još je šansa, nema pogotka. 26. Gostiju, nema zaleđa. Kovačec, opasno je, velika je to prigoda, spasili su se domaćini, još može biti opasno. Janjetović i 29. minuta. 2-2, Serdar Rušić je prošao jednoga, dvojicu, još Serdar Rušić može ubaciti, Serdar Rušić prigoda i ništa, Barać. Janjetović je onda našao samo Radnića, Serdar Rušić, puno sada prostora za Serdar Rušića, može šutirati Serdar Rušić, šuti, kakav pogodak, strelac Josip Serdar Rušić, sjajan euro pogodak, Radnić za Serdar Rušića, vidjeli ste kada su svi mislili da je propao ovaj pokušaj, naciljao je apotekarskom točnošću Josip Serdar Rušić, lijevi gornji kut, tamo gdje se sastaju vratnica i greda. 34. minuta. Je visio Dragovoljac, sjajan ubačaj, ovo je prigoda i gol! Ovo je prigoda i gol, 2-0. Je li to Pirić ili Parać? Parać, čini mi se, samo da se sada opet netko ne ozlijedi u tom pretjeranom veselju. 37. minuta. Pitanje pobjednika, kao što je bilo to prije 14 dana, kada su 3 put matirali. Pravo je Serdar Rušić uzeo ovu loptu. Sjajan dupli pas, Serdar Rušić sam ukazuje u prostoru, Serdar Rušić, još Serdar Rušić, brani Franić, ali Barać, šansa je za Split, Barać i lopta je ipak otišla daleko od strane. Dakle, vidimo i sada ubačaj za Split i ovo je isto također moglo biti opasno, čini mi se da je Frane trag, nudi se Eterović, šut i ovo je bilo dobar. Žužul, sjajno, vratnica i još je opasno, Serdar Rušić i ostaje 2-0. Žužul će šutirati, Žužul i sjajan šut i lopta je zastala na gredi.